Dobar dan i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, a ovo je Vijest dana. Treći put unazad tjedan dana, više od 1000 novo zaraženih i najviše do sada, 1424. Stožer apelira na građane da se drže mjera, da ne bi bilo novog lockdowna. Policijski sat, restriktivne mjere, nekakav novi lockdown, to su krajnje mjere. To su krajnje mjere ukoliko situacija eskalira baš tako da nema drugoga. A razmatraju li se ipak i kakve dodatne mjere posebice za škole, reći će nam zamjenica ravnatelja Zavoda za javno zdravstvo Ivana Pavić Šimetin. Evo što još donosimo u Dnevniku. Situacija s koronavirusom u Sloveniji i BiH sve dramatičnija. U Dnevniku uživo iz Ljubljane i Sarajeva. Ništa od sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost. Premijer na predsjednikov zahtjev uzvratio novim prozivkama, nazad dobio još žešći odgovor. Premijer se ponaša upravo suprotno. Neću reći kao piroman, nego kao herojski zec. Veledrogerije ustrajne. Vlada i dalje poručuje da će im platiti kad prođe rebalans. Neke bolnice počele racionalizaciju lijekova. Najskuplja jahte na Beograd Boat Show 2 milijuna eura. Prodaja luksuznih plovila unatoč koroni iznad svih očekivanja. Ponovno preko 1000. Već treći put unazad tjedan dana broj novooboljelih u Hrvatskoj prešao je tu psihološku granicu. U zadnja 24 sata 1424 nova slučaja, ukupno 6459. U bolnici su 622 pacijenta, a 38 ih je na respiratoru. 11 osoba je preminulo. Sve ovo uz apsolutno rekordan broj testiranih do sada, čak 8255. Stožer zbog svega upućuje apel građanima da se pridržavaju mjera i nadaju se da neće morati posegnuti za onim strožima, poput policijskog sata. Hrvatska broji preko 200 zaraženih na 100.000 stanovnika posljednjih 14 dana. To je skok za duplo. Čovjek ima nekad osjećaj da u ovom virusu ne može ništa nego da on divlja kad se njemu divlja. U ovom trenutku upravo divlja po cijeloj Europi. Divljanje još uvijek nije eksponencijalno, ali ljudi se ne pridržavaju mjera. E pa kad se nećete pridržavati mjera, dat ćemo vam ih još. Otprilike tako zvuče najave iz stožera. Razgovarali smo o dodatnom smanjenju broja ljudi koji se smiju okupljati u privatno i na javnim mjestima i razgovarali smo o dodatnom skraćenju radnog vremena, ali o policijskom satu nismo razgovarali i nadamo se da neće do toga doći. A da će do ovoga doći znao je, kako sam kaže, i ravnatelj nastavnog zavoda. Ono što je važno da ipak sam ja bio u pravu kad sam rekao da će iz one velikog broja osoba koje su stavljene u samoizolaciju, da ćemo sljedećih, ne u jednom danu, nego sljedećih 7 do 10 dana imati preko 2000 pozitivnih, evo danas 337. I preko 300 na 100.000 stanovnika posljednja dva tjedna. Testira se svakim danom sve više. Cesta prema Mirogoju svakog je jutra zakrčena, a u infektivnoj klinici pompozno predstavljen uređaj malo se pokvario. Klinika na dnevnoj bazi preuzima negdje 1100 uzoraka. 1100 uzoraka, međutim, zadnjih dana je bilo problema sa ovim glavnim aparatom, kobasom, tako da... Tako da se ispričavaju pacijentima što je došlo do kašnjenja u izdavanju nalaza, a u međuvremenu šire se lokacije za testiranja. Hrvatski zavod za javno zdravstvo i Nastavni zavod za javno zdravstvo Andrija Štampar će skupa organizirati još jednu lokaciju testiranja koja će biti na istočnom parkiralištu Velesajma. Nadamo se da ćemo do subote to uspjeti organizirati. Treba organizirati i dodatno zdravstveno osoblje. Takve najave i obećanja slušamo doduše još od ljeta. Većina zavoda je u procesu zapošljavanja. Više od 100 dozvola za zapošljavanje je izdano od strane Ministarstva zdravstva. Rješavamo medicine koji su završili medicinu, ali rade pod nadzorom ovih 6 mjeseci. Dakle, pravilnik je izašao, sad radimo raspored, doći će i oni kod nas. Rješavamo dobrovoljce studente, rješavamo studente koji imaju terensku praksu. A do tada su bolnički kapaciteti sve puniji. Ovih dana bolnica je praktički popunjena. Broj pacijenata koji je hospitaliziran između 60 do 70. Bolnica ujutro je praktički popunjena, tijekom dana pacijenti koji se hospitaliziraju i oni koji čije zdravstveno stanje dozvoljava se otpuštaju na kućnu njegu, a popunjavaju se novim pridošlim pacijentima. Pozitivni liječnici u skafanderima ne, ali oni iz samoizolacije da, ukoliko bude potrebe. To stoji i u prijašnjim preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, naravno ako situacija eskalira. Mateja Dominiković, N1, Zagreb. Mateja Dominiković čeka nas ispred Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Mateja, vidjeli smo što ovim strožim mjerama pa i policijskom satu kaže Krunoslav Capak. A što mogućnosti tog novog lockdowna o kojem se već priča u Europi, a neki to i primjenjuju, kažu u vladi? Kratko bih se referirala, Igore, samo na početak, odnosno uvodni dio priloga kada smo ustanovili da se u Hrvatskoj zbilja danas, odnosno protekla 24 sata, testiralo više od 8.000 ljudi, što je najviše ikad od početka epidemije. No što je to usporedbe primjerice s jednom Belgijom koja na 11 milijuna stanovnika testira čak 60.000 uzoraka dnevno, ali s druge strane imaju i policijski sat o kojem, kako kažu svi stručnjaci ovdje, kod nas još uvijek nema govora. No govorili su također i protekli dana da smo jedna od najliberalnijih država kada su u pitanju restriktivne mjere. To smo slušali. Međutim, zanimljiva informacija, možemo povući paralelu. Primjerice, u prvom valu epidemije Oxford institut radio je jedno istraživanje prema kojem je Hrvatsku na europskoj karti svrstao u jednu od zemalja koja je zapravo uvela najrestriktivnije mjere. Promijenilo se očito puno toga u međuvremenu. Međutim, danas čujemo premijera Andreja Plenkovića koji kaže da je to zadnja faza, zadnji korak, dakle taj lockdown. Isto tako ministar zdravstva Vili Beroš tvrdi da ukoliko ne bude pozitivnih učinaka na ovim dosadašnjim mjerama, da također neće se libiti, da tako kažem uvjetno, odnosno da se neće susprezati od novih mjera. No one će se prvenstveno ticati, kako mi se čini, zapravo upravo ovog ograničavanja javnog okupljanja. Sada znamo da je to 50 ljudi. Ukoliko želite više ljudi, trebate se javiti lokalnom županijskom stožeru koji onda šalje taj zahtjev nacionalnom stožeru i onda u roku 48 sati dobijete odgovor. No, poslušajmo u nastavku što su rekli i predsjednik vlade, ali i ministar zdravstva Vili Beroš, ali i ministar unutarnjih poslova i načelnik stožera Davor Božinović. Policijski sat, restriktivne mjere, nekakav novi lockdown, to su krajnje mjere. To su krajnje mjere ukoliko situacija eskalira baš tako da nema drugoga, nego da i ovo tu sada što smo mi okupljeni nije dopušteno. Ja vjerujem, zaista vjerujem u mentalitetnu snagu hrvatskog čovjeka, budnost, odgovornost. Svijeste, onda ćemo lakše rješavati problem. Mi ćemo se skoncentrirati u sljedeći, već smo počeli imati i neka izvješća danas i u hrvatskim medijima, u smislu sankcioniranja svih onih ponašanja koja nisu u skladu sa epidemiološkim mjerama. Dakle, mi smo uložili veliki napor, uključujući i Hrvatski zavod za javno zdravstvo koji je stvarno napisao dosta temeljne preporuke za sve gospodarske pa i socijalne aktivnosti sa jednim ciljem da se ne zatvaramo. Još ćemo nekoliko dana pričekati eventualni učinak ranijih mjera. Ukoliko se ne dese nekakvi pozitivni pomaci, sasvim je sigurno da ćemo uvoditi nekakve dodatne, ali opet balansirane mjere koje će se prvenstveno odnositi na ograničenje okupljanja. Mi za sada o tome ne planiramo, međutim ako da, dozvolite mi molim vas da završim. Ako dođe vrijeme za to, svakako ćemo razmišljati o svemu onom što je potrebno učiniti da bi zaštitili zdravlje i živote hrvatskih građana. Ako bude potrebno, ali ne želim u ovom trenutku reći potvrdan odgovor. Mijenjaju se stvari iz dana u dan, da kako evo jučer smo imali da ipak odbijali su naši svi sugovornici mogućnost lockdowna pa i policijskog sata. Sada čini se ta mogućnost opet je blizu, a provjeravamo stanje zapravo i u svim hrvatskim školama. Koliko je tamo zaraženo djece, profesora, najbolje će nam reći zamjenica ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Ivana Pavić. Vi ste i primarius školske medicine, pa evo prava osoba zapravo za to pitanje. Podaci. Evo, na današnji dan pozitivno djece je 744, od toga negdje 86 je u dobi do 6 godina, ostali su znači ispod 700 njih školarci. Moram reći da to može ovako djelovati kao puno, ali kad se pogleda koliko je ukupno djece, to se radi o manje od 0,15% djece. Isto tako u samoizolaciji je negdje 9500 djece, to je pak nešto manje od 2% školaraca. Prema tome ukupno kada se gleda u odnosu na broj djece koje imamo, to nije veliki broj i zapravo radi se o tome da nama i dalje 80% škola radi u učionicama, na to smo jako ponosni. 20 škola je na jučerašnji dan i to prvenstveno srednjih su išli po tom modelu C, to znači nastava na daljinu, a negdje oko 130 škola mješovito AC model, znači prva 4 razreda u učionicama, 5. do 8. razred na daljinu, no više od 1000 škola i dalje je nastava po takozvanom A modelu u učionicama. Idemo konkretno, trebaju li se roditelji pribojavati zapravo one mogućnosti da će opet oni morati provoditi vrijeme s djecom doma, premda nije to nekakav teret naravno, ali s druge strane kada ljudi su zaposleni, imaju svoje dnevne obaveze, teško je to za podnijeti svakako. Pa evo, mi smo i danas imali sastanak na Ministarstvu znanosti i obrazovanja i dogovorili smo da ostajemo pri strategiji da nastava bude u učionicama. Odlazak u samoizolaciju, odnosno nastava na daljinu i dalje samo za pojedine razredne odjele ili za pojedine škole, no tako dugo dok god može u učionicama ide nastava u učionicama. Naime, ono što je važno je da za djecu ipak učionica najbolje, najprirodnije okruženje gdje se mogu provoditi mjere i higijene i nošenja maske i učiteljica može upozoriti na distancu. To je sve nešto što ako djeca budu prepuštena nekakvom slobodnom vremenu koje ne bude bilo strukturirano, ako budu kod kuća izlazili van i družili se, ništa od toga neće niti učiti, niti će moći savladati, niti će primjenjivati u svom životu. Prema tome, u tom smislu škole su ipak nekako mjesto gdje djeca trebaju biti i držimo se nastave u učionicama. Niti jedna škola se ne nalazi, da tako kažem, cijela u samoizolaciji ili ipak postoji slučajeva? Imamo tih negdje oko 150 škola ukupno koje imaju ili djelomično ili u cijelosti taj model C nastave, znači to je nastava na daljinu. No to je, velim, sve skupa negdje oko 12–13% škola, 79% škola je sa nastavom u učionicama. I ove koje jesu na daljinu, moram reći da se to odnosi na 2 tjedna, koliko traje samoizolacija, jel? Oni se znači vraćaju u školske klupe vrlo brzo. Recite nam kratko, postoji li mogućnost da se ova antigenska testiranja brza uvedu upravo u škole? Jesu li škole zapravo pravi primjer gdje bi se to trebalo primjenjivati, odnosno i kombinirati onda sa PCR metodom testiranja? Pa evo, u stručnoj javnosti se o tome dosta već dugo razgovara, pogotovo naravno među epidemiolozima i mikrobiolozima, ali zapravo još uvijek tražimo test koji bi bio dovoljno osjetljiv. To znači da nema lažno negativnih rezultata puno, znači da kad nekoga se proglasi na tom testu da je negativan, da je on stvarno negativan, a ne da je to mana tog testa. Prema tome još smo uvijek u potrazi za takvim testom i nismo ga još pronašli, identificirali koji bi to bio. I onda drugu stvar o kojoj moramo razmišljati je da to mora biti nešto što se jednostavno primjenjuje, gdje možda nije potreban ni zdravstveni djelatnik, pa evo, znači nismo još došli do takvog testa, nije još se pojavio na tržištu i došao recimo nekako u ruke naših mikrobiologa da oni mogu reći evo to je test koji se može primjenjivati u takvu situaciju. Ništa još od testa, do zaključimo. Kada govorimo o konkretnim novim mjerama, ove se, da tako kažem, nisu ni ohladile, niti su se zapravo realno mogle niti primijeniti do kraja, a već se pripremaju neke nove. Možete li nam reći konkretno čega se one dotiču i koliko će mijenjati život građana? Pa evo, to je, kakve će mjere biti dalje ovisi o stožeru. Koliko znam, stožer intenzivno o tome razgovara. Uvijek se razmišlja o mjerama koje na najmanji način utječu na život ljudi, pogotovo na poslovanje, na gospodarski sektor, a najviše pridonose dobrobiti populacije u smislu da se smanjuje širenje virusa. Pa sve su te nama mjere već poznate, a zapravo se svode na to da moramo biti na distanci, da moramo prati često ruke, dezinficirati ih i nositi masku. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo Igore, čuli smo neke osnovne podatke i brojeve i stanja zapravo u školama diljem Hrvatske. Za sada dobra vijest za roditelje. Čini se da još uvijek se ne razgovara o tome da se ipak potpuno prebaci na online nastavu. Ta mogućnost, odnosno ta odluka je već provedena diljem drugih zemalja, diljem Europe. A kada govorimo o antigenskim testovima, brzim antigenskim testovima o kojima se raspravlja već danima kao jednoj od mogućnosti za testiranja, još uvijek, kako kaže primarijus školske medicine, doktorica Ivana Pavić, još uvijek nisu pronašli dovoljno osjetljiv test. Hvala Mateji Dominiković i njezine gošće. U najbližem hrvatskom susjedstvu slična situacija što se koronavirusa tiče i Slovenija i Srbija i BiH bilježe do sada najveći broj novo oboljelih u jednom danu. Prije nego uživo odemo u Ljubljanu i u Sarajevo, pogledajte kako to izgleda u spomenutim zemljama, ali i u ostatku COVID Europe. Ljubljana je grad duhova na snazi u cijeloj zemlji, koja u posljednja 24 sata broj više od 1500 zaraženih je policijski sat. Još proljetos smo svi očekivali da će doći do drugog vala. Mislim da smo sada zakasnili s mjerama, pogotovo što se tiče ranjivih skupina. Mislim da policijski sat nema smisla. Ljudi su, mi smo, odgovorni. Nitko ne želi da se zatvori cijela zemlja i sva poduzeća. I slovenske vlade pozivaju, poštujte mjere. Velika većina je razumjela i poštuje odluke, mjere i pomaže u ovoj situaciji. Razumjeli ste i odluku o ograničenju kretanja u noćnim satima. Nekoliko pojedinaca još jednom je pokazalo da ne razumiju ili da ne žele razumjeti da je stanje vrlo zahtjevno i da je potrebna pomoć svih, svakoga od nas. I u BiH nastavlja rasti dnevni broj novozaraženih. Danas više od 900 slučajeva. Jedini način da usporimo širenje virusa jeste da sprečimo njegovo prenošenje sa čovjeka na čovjeka izbjegavanjem fizičkog kontakta u svim prilikama. I u Srbiji je zabilježen porast. Razmatra se uvođenje negativnog PCR testa za ulazak u tu zemlju. Nismo ni mogli da očekujemo da s obzirom na epidemiološku situaciju u našem okruženju može doći do toga da mi i dalje ostanemo izolovano ostrvo u ovakvoj situaciji. Slovačka, Češka i Poljska ponovno su zabilježile rekordan broj slučajeva koronavirusa. U Češkoj je dnevni broj umrlih prešao 100. Broj slučajeva se u Poljskoj udvostručio u manje od 3 tjedna. Zdravstveni sustav je na koljenima. Suočavamo se s vrlo opasnom situacijom drugog vala virusa i moramo otvoreno reći da postoji rizik od trećeg vala. Sve ovisi o tome hoće li se uspjeti pronaći cjepivo protiv COVID-a. Prema tome, nestabilnost je realna mogućnost u dugoročnoj perspektivi. U Austriji gotovo 2000 novozaraženih, širenje zaraze i u Velikoj Britaniji koja se odlučila na parcijalno zatvaranje, što pak izaziva pobunu dijela stanovništva. Iskreno se nadam da će se stanovnici Manchestera zajednički boriti. Svi se moramo boriti kao jedan, poslati glasnu poruku Londonu i cijeloj vladi i reći ne, nećemo se predati i nećemo se zatvoriti. Širenje zaraze ne jenjava u Španjolskoj jer su jučer imali drugi najveći dnevni porast, Njemačkoj i Italiji. U Napolju su djecu izveli na nastavu u dvorišta i na stepenice. Radimo sve što možemo da poštujemo pravila jer mislim da je situacija u Italiji vrlo ozbiljna. Gajimo veliko poštovanje prema pravilima i dramatičnoj situaciji kroz koju prolazimo. Broj aktivno zaraženih u Evropi jučer je bio 3,8 milijuna, pola milijuna više nego prije 5 dana. Zdravstveni sustavi najveći su izazov, isti za sve zemlje. Nina Kljenak, N1. Kao što sam najavio, u Dnevniku ćemo uživo i u Sloveniju i u BiH. Prvo ćemo do Ljubljane, gdje pozdravljam Mihu Orešnika iz emisije Svet kanala A. Kolega Orešnik, kakva je trenutačna situacija u Sloveniji? Pa, pozdrav iz Ljubljane. Vidjeli ste nešto već u prilogu i čuli, ali mi smo juče imali rekordnih 800 zaraženih, ali danas već imamo 1500 zaraženih, što je 25% od svih koji su se juče testirali. Juče je također umrlo 10 osoba. To su sve rekordi. Praktično se u Sloveniji brojke udvostručile u proteklih 10 dana, kako na respiratorima i na intenzivnoj njezi i opće hospitaliziranih imamo, znači, dvostruko kao što smo imali prije 10 dana. Imamo čak i 5 djece u bolnici. Sad smo i u situaciji da je nemoguće pratiti sve kontakte, to stvara nove probleme, znači nema više karantenskih odluka za sve, što znači da neki se ne osjećaju dobro pa nemaju odluku u karanteni, ali ne smiju i na posao, ali poslodavci kažu vi morate na posao, tako da tu stvarno imamo nekih problema i zdravstveno osoblje je na rubu. Zadnji put je neka medicinska sestra na televiziji čak je zaplakala, ja mislim da to sve kaže, znači stvarno su na rubu. Imamo i policijski sat, to znači zabranjeno kretanje od 9 navečer do 6 ujutro, osim u nekim iznimnim slučajevima. Ako recimo ja odem na posao ili se vraćam s posla, to može. Zabranjeno je i kretanje između regija, znači svako u svojoj regiji, moramo ostati, na proljeće smo bili zaključeni u općine, sad smo u regije. Zabranjeno je i okupljanje više od 6 osoba, zatvoreni su lokali u crvenim regijama i imamo opet epidemiju proglašenu od 30 dana. Koliko će trajati, da li samo 30 dana ili možda još više, to se ne zna, ali i škola je na daljinu, znači od 6. razreda dalje nastava je na daljinu, ali tu imamo i problema jer su e-učionice i u ponedjeljak i juče pale, tako da imamo stvarno puno problema i ovo su vrlo zahtjevne razmjere. Sve ovo što ste nabrojali, kolega Orešnik, doista su stroge mjere. Stvarno treba mnogo strpljenja i samodiscipline da ih se ljudi pridržavaju. Razmišlja li vlada o novom potpunom lockdownu? Kako bi uopće to bilo provedeno? Čini mi se da sam vidio izjavu vašeg ministra zdravstva koji natuknuo nešto u tom smislu. Da, to je danas bilo veliko iznenađenje za sve. Niko nije spominjao da ćemo uvesti opet potpuni lockdown, ali danas je ministar zdravstva Tomaž Gantar to izjavio. Rekao je da je to njegovo lično mišljenje, nije ni objasnio šta bi to značilo, znači kakve još oštrije mjere, jer smo već sad, imamo policijski sat, imamo epidemiju, zabranjeno kretanje između regija, jedino ako će nas opet zaključati na općine. To još niko službeno nije rekao, ali ima i ministar zdravstva veliki problem, jer je ministar gospodarstva Zdravko Počivavšek protiv toga, zbog turizma, zbog lokala, to znate i sami dobro, u Hrvatskoj oni imaju najveće probleme, pa bi potpuni lockdown, ja mislim, zaustavio sve što je još ostalo tu u Sloveniji da radi, ali toga je stvarno malo ove dane i situacija je gora iz dana u dan. Pratit ćemo to i dalje. Hvala kolega Orešnik. Kolega Mihael Orešnik javio se s kanala A iz Slovenije. U Sarajevu nas čeka reporter N1 Rasim Pavica. Rasim, je u BiH zabilježen najveći broj novoboljelih do sada. Također, kako se s time nosi zdravstveni sustav vaše zemlje? Kada govorimo o tom problemu, na izmaku snaga su zdravstveni radnici u Bosni i Hercegovini. Naime, broj novo zaraženih u proteklih 7 dana izuzetno, kao i u cijeloj Evropi i u ostatku svijeta, raste u Bosni i Hercegovini, a bolnički kapaciteti su prilično popunjeni ili se popunjavaju. Istovremeno se otvaraju i pripremaju nove COVID ambulante, COVID bolnice. Takav slučaj je sa Banja Lukom, a uskoro bi ovdje i u Sarajevu trebao da bude otvoren takozvani izolatorij, odnosno COVID bolnica, gdje će biti smješteni pacijenti sa srednje teškim kliničkim slikama. Kada govorimo o glavnom izolatoriju ovdje u Sarajevu, a koji zbrinjava pacijente sa teškim kliničkim slikama iz cijele federacije, trenutno je 50 mjesta zauzeto, 15 osoba je na intenzivnoj njezi i taj broj varira iz dana u dan. Zbog sve većeg broja novozaraženih, zbog crnih rekorda koje obavljaju obaramo u proteklih nekoliko dana. Naročito jučerašnji dan u pogledu broja umrlih, kada smo prešli tu brojku od 1000 umrlih i 20 umrlih u jednom danu, zaista je bio izuzetno težak. Danas smo imali najveću brojku u smislu novo zaraženih 928 i definitivno da u tom kontekstu i strahuju upravo predstavnici iz zdravstvenog sektora, jer bi to moglo itekako da vodi prema zdravstvenom kolapsu ukoliko se ostvare projekcije da zaista polovina ovih bude novo zaraženih sa težim kliničkim slikama. Dodatne mjere, evo razgovarali smo s kolegom Orešnikom iz Slovenije, ovdje smo pitali našu vladu o opciji tog lockdowna. Spominje li se on kod vas? Pa da, spominje se lockdown i u Bosni i Hercegovini kao i u ostatku svijeta, ali se govori o tom dijelimičnom lockdownu. Dakle, s obzirom na iskustvo koje imamo iz prvog lockdowna, kada je zaista bilo izuzetno teško za privredu Bosne i Hercegovine, koja je tada bačena na koljena, novi lockdown, kako ocjenjuju privrednici, bi značio zapravo krah bosansko-hercegovačke privrede. Stoga se lockdown trenutno spominje u opciji tog dijelimičnog zatvaranja. Istovremeno čujemo, naravno, da se recimo u Republici Srpskoj vraća obaveza nošenja maske na otvorenom, dok se ograničava broj osoba koje će biti na zatvorenom prostoru, ali i na otvorenom. To je 50 maksimalno na otvorenom, do 10 osoba ukoliko je riječ o privatnom posjedu. Ukoliko govorimo o Federaciji Bosne i Hercegovine, iz Federalnog kriznog štaba iznijeli su nove preporuke prema recimo političkim subjektima, s obzirom da je u toku predizborna kampanja za lokalne izbore. Danas preporuka za političke subjekte da se kampanje odvijaju preko nekih od medija, da li televizija ili interneta ili nekih društvenih platformi, ali uglavnom da se izbjegnu ta masovna okupljanja, a sve u smislu toga kako bi se suzbilo dalje širenje pandemije koronavirusa. Kolega Pavica, hvala vam na ovim informacijama. Rasim Pavica javio se uživo iz Sarajeva. Već tjednima traje prepucavanje Pantovčaka i Banskih dvora. Tako je bilo i danas. Milanović je Plenkovića pogrdnim riječima častio iz Iloka, a premijer mu je uzvraćao iz Bačina. Spominjali su kokain, goveda, kroasane, guštere i jednoroge. No, sukus je rasprave ne da će sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost biti sjednica pomirenja. Već je neće ni biti. Sve dalje i dalje. Mogu sam u Srbiju preći. Konačni daje onda Prije riganja vatre malo šale, a onda je Milanović osao paljbu po Plenkoviću. Dobro, on je puno vremena proveo na kroasanima u Parizu i u Briselu i pričao o nekakvim sanitarnim kordonima prema ljudima. Mislim, saborski zastupnici nisu goveda. Međutim, drugi dan premijer kaže da smo napadniti od ne znam, jednoroga i guštera. Zbrišeš u Brisel i od tamo rigaš vatru i govoriš da ćeš se obračunati sa svima. Moj obračun s njima, dijalektički antibarbarus herojskog zeca. I poruka Plenkoviću, ako možeš leti, to je dobro za strah i za živce. A Plenković se trudio ne izgubiti živce. Sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost koju je predložio Milanović za sad odbija. Ne, to je, ja ću vam odgovoriti pismeno. Prvo vidjet ćete i vi i ostali zaključak vlade sutra i kada takav sastanak bude kvalitetno pripremljen, s obzirom na institucije i na političku odgovornost koju imamo kao institucije, onda ćemo odlučiti kada ćemo takvu sjednicu održati. Dakle, ja kažem sad je vrijeme, ti Hrvatskoj pokazuješ jezik. Dobro, nek Hrvatska vidi taj jezik. Dakle, gdje je rekao da će oni napraviti svašta nešto, dakle ništa, da će sazvati nekakva tijela, da će se boriti protiv radikalizacije, vjerojatno divnim signalima, ne znam, ili metlama. Plenković sjednicu odbija između ostalog i zbog toga što je Milanović relativizirao napad na Markovom trgu. To meni izgleda kao da se piroman nastoji prerušiti u vatrogasca. Dakle, ja tako čitam tu njegovu poruku i kada dođe vrijeme, onda ćemo o tome temeljito raspraviti na što mislim. Piroman, vatrogasac. Pa to znači da me drži odgovornim za taj napad. To je jedino tako mogu protumačiti. Ili ovo iz 2016. Mislim, to su užasno teške optužbe. Ja to moram znati. Jer kad kaže da sam piroman, to znači ili da sam nahuškao ovog ubojicu, napadača. Šta sam napravio? Nije dobro da ne znam. Kao što kaže u onom filmu, nije dobro da ja ne znam. Premijer inzistira da se prvo sastane koordinacija za sustav domovinske sigurnosti pod vodstvom Tome Medveda, predsjednik pun kritika. Da prije svega analizira stanje po ovom pitanju, drugo da pojača međuresornu koordinaciju svih nadležnih tijela koje se trebaju baviti ovom temom i treće da izađe sa prijedlogom mjera. I tako je herojski Zec proveo zadnju noć u Ognjici i smislio je da će sazvati koordinaciju domovinske sigurnosti. To je jedno para tijelo koje je smišljeno prije par godina. Ne znam, valjda da predsjednica Kitarović ne bude osobno u njemu. Hoćete da ja formiram svoju koordinaciju? Da svaki puta kad je sastanak te koordinacije ja kažem vrhu vojska da bude kod mene. Imamo roštilj. Od sjednice vijeća za sad očito ništa, a Milanović proziva premijera i zbog tajnog sastanka u vladi s predstavnicima DORH-a i SOE i pritom otkriva što je premijer tražio od ravnatelja SOE. Ne može doći kada on odluči. Dakle, ja vam kažem, mislim, to nije moguće, to mora biti zajednički. Kao što se ni ravnatelja SOE ne može ko zadnje tele vodati okolo bez mog znanja, pozivati na nekakve sastanke i nuditi mu da bude na tiskovnoj konferenciji. To se zove zlouporaba položaja. Dakle, da, naravno da se dogodilo, da, pa naravno. Dakle, jučer je premijer zaprijetio da on zna odakle to dolazi, od mene dolazi. Prozvao je Milanović zbog kritika oko ovrha i ministra Tomislava Ćorića. To je ovaj što je mađarski potrčko, u stvari Ćorić, ne? Koji prvo Mađarima dojavljuje o rezultatima, ne znam, ono, nafte, onda, dakle, on mene kritizira i meni drži lekcije, meni, dakle, njegov CV je bio na mom stolu, 2012. Donio mi ga je Davor Bernardić i ne samo meni. Tog docenta. Jer je bio zainteresiran za promociju, ali kak nije upalilo, jer nisam primao ove dotepence, otišao u HDZ. Premijer i predsjednik uspjeli su doći do rasprave o tome tko šmrče kokain. I u biti aludirao da sam ja ovisnik o kokainu. To je rekao. No to je, ne, sad sam shvatio. Ja naime imam problema sa respiratornim sustavom i alergijama cijeli život. Ne, nemam anemiju, što je isto neka vrsta bolesti, ali imam problema sa alergijama i zato često šmrcam. Ali to dovesti u vezu, to stvarno može low life. Pa sam se sprdeo cijeli život. Evo, rekao mi je da sam šmrkavac. Doduše, to je malo ozbiljnije, jer ja za kokain nemam ni novaca. Ova polemika između dva brda po mnogima otišla je predaleko. Pritom, nijedan od njih dvojice očito ne misli na interes javnosti, već samo na vlastita ega. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Idemo sada do Markova trga gdje nas čeka Katarina Brečić. Katarina, očito ništa od pomirenja predsjednika i premijera, barem ne na ovoj sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost. Što kažu ministri koje je Zoran Milanović ili osobno prozvao ili doveo u pitanje njihove ovlasti u smislu rada, primjerice u koordinaciji domovinske sigurnosti? Pa dio ministara, konkretno ministar unutarnjih poslova Davor Božinović, branio je odluku premijera da nije trenutak za sazivanje sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost, već da se treba sastati ta koordinacija za domovinsku sigurnost, pripremiti materijale, vidjeti kako se suprotstaviti radikalizmu u društvu i onda eventualno sazvati sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost. No u ovom trenutku to izgleda da je realni scenarij da neće biti sjednice Vijeća i to zato što je predsjednik Republike Zoran Milanović prvi izišao s tom idejom, a ne sam premijer Andrej Plenković. O toj točki, o radikalizmu u društvu i koordinaciji za domovinsku sigurnost, o tome će se raspravljati na sutrašnjoj sjednici vlade, bit će to druga točka dnevnog reda, trebale bi se predložiti određene konkretne mjere što poduzeti. S druge strane, ministar gospodarstva Tomislav Ćorić danas se mora obraniti od optužbi premijera, od optužbi predsjednika Republike Zorana Milanovića, da mu se dok je bio premijer nudio za suradnju u vladi, da je njegov CV se našao na stolu Zorana Milanovića i to posredstvom Davora Bernardića. Tomislav Ćorić kaže moguće je da je njegov CV bio na stolu, no da mu nikada nije bila namjera ući u SDP, no zapravo ni u jednom trenutku nije u potpunosti negirao da je za njega u obzir dolazila suradnja s SDP-ovom vladom. Evo njegove izjave. To je moguće da je moj životopis bio na njegovom stolu, međutim ja nikad nisam poželio niti pristao ući u SDP. Znači vas je gospodin Bernardić gurao samo inicijalno? Dakle, rekao sam, odgovorio sam na vaše pitanje. Ja gospodina Bernardića znam od 1997. godine. Ljetovanje u Gracu njegovo, jako davno. Ne isključujete mogućnost da ste možda s njim razgovarali te 2012. Nikad o ulasku u SDP-u. Ja nemam doista namjeru polemizirati s gospodinom predsjednikom Republike, to uopće nije moj stil. Ono koliko, a to će biti poznato ili danas ili sutra je sjednica vlade, angažirat će se koordinacija za domovinsku sigurnost s obzirom na sveobuhvatnost. ovog pitanja. Sigurno da i takvu sjednicu koju sazivaju predsjednik Republike i predsjednik vlade treba kvalitetno pripremiti sa svih aspekata izvršne vlasti, što znači da će biti uključeni svi resori i svi ministri koji na temu ne samo tog akta, već općenito i radikalizacije u društvu, govora mržnje, trebaju sačiniti nekakav doprinos za raspravu i tek nakon toga ja mislim da to treba ići na više razine. Predsjednik Republike Zoran Milanović odlučio se obračunati i sa predsjednicom Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa Natašom Novaković. Ne toliko o svojoj izjavi koju je danas dao u Iloku, više putem priopćenja koje je njegov ured poslao u poslijepodnevnim satima. Naime, Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa bavi se njegovim odlaskom ljetos u Albaniju, a taj put je prvo iz njegovog ureda bio naveden kao privatni, a potom kao službeni. Ono što predsjedniku Milanoviću smeta je što Nataša Novaković javno u medijima komentira taj slučaj, pa se Milanović pita je li ona nepristrana u tom predmetu. Isto joj tako poručuje da nije on koji određuje na koji način će putovati, a konkretno u Albaniju je putovao prvo helikopterom, a onda i vojnom jahtom Učka. Vidjet ćemo kakav je odgovor povjerenstva na to. Katarina, jučer je vlada predstavila nove mjere za pomoć gospodarstvu. Sprema li se još što i kakve su reakcije na ono što je jučer predstavljeno? Pa čini se da ne, odnosno čini se da ovaj paket koji će vrijediti iduća 3 mjeseca težak gotovo 350 milijuna kuna, da je to što čeka one djelatnosti koje su ugrožene u ovome trenutku. Pitali smo danas oko toga, za sad nema planova za nove mjere, ali su spremni krenuti s nekima ukoliko se zato pokaže da je nužno. Ali konkretno čini se da ništa neće biti od smanjenja PDV-a, ugostitelji, turistički djelatnici to zazivaju već duže vrijeme, no od toga čini se neće biti i ništa. No sve detalje tih vladinih mjera ima kolegica Tina Kosor-Giljević. Paket mjera koje je vlada donijela još na proljeće unaprijeđen je, a ministar gospodarstva poručuje kako su njihove analize pokazale da će biti dovoljne za sada. Mi držimo da će ove mjere, koliko se situacija značajno ne promijeni na bolje ili na gore, biti dostatne do kraja ove godine. Ukoliko se zato ukaže potreba, naravno da ćemo reagirati do kraja godine ponovno. Što se tiče smanjenja poreza na dodanu vrijednost, ja osobno držim da to smanjenje nije opravdano u ovom trenutku. Tako da se ne planira popustiti zahtjevima da se ide i u smanjenje PDV-a. Nove mjere pak donose mogućnost skraćivanja radnog vremena i do 70% uz veće potpore, a bolje će se i gledati da onaj tko gubi više i dobije više. Imate vladu koja se bori za radna mjesta, koja će do kraja godine dati milijardu eura, dakle 7,5 milijardi kuna, praktički kada se sve zbroji, za očuvanje radnih mjesta u privatnom sektoru. Novi set mjera pozdravili su i poslodavci i sindikati. Dobro je poručuju što će se stupnjevati davanje potpora na način da će oni koji imaju pad prihoda od 40% dobiti manje potpore od onih koji gube više od 60%. U svakom slučaju ovo je pravednije, pravičnije. Ko više gubi treba i veću potporu, ko manje gubi doista mu treba manja potpora, a ne da se praktički i oni koji su imali negdje na onoj donjoj granici, oni koji su otišli negdje gore, da jednako tako imaju potporu. Jer u prvom setu mjera, tumače i analitičari, potpore su se dijelile bez kontrole. Iz te panike koja je vladala u vladi kad su vidjeli što se događa, dakle da doista je ekonomija stala, onda su počeli dijeliti potpore i kom treba i kom ne treba bez ikakve kontrole, skoro nasumično. I sada to je naravno puno bolje strukturirano nego što je bilo prije. No veći broj kriterija i složenost uvjeta povećava i količinu administracije, pa bi se moglo i povećati vrijeme koje će biti potrebno za obradu zahtjeva. Opozicija pozdravlja mjere koje će pomoći barem dijelu gospodarstva, ali SDP-ova Ahmetović pita: a što su učinili primjerice za privremene prijevoznike kojima ove mjere neće pomoći? To su poduzeća koja su izgubila svoje prihode, dakle ostvarili su ove godine prihode samo u visini od 5%, kojima potpora očuvanja radnih mjesta ne znači puno kada imaju ogromne dugove za nabavku strojeva i opreme, ogromne fiksne troškove koje moraju podmirivati. Također dodaje i što je s ugostiteljima koji uza sve dobivaju i kazne zbog epidemioloških mjera. A MOST se pita hoće li nestati novca, posebice ako se nastavi ovakva situacija, i pozivaju na krupne reforme. Negdje treba rezati, smatramo da je najbolje zarezati upravo u državnoj administraciji, treba ukinuti županije, to je ono što smo odavno rekli, iako sada imamo jednu zajedničku frontu gotovo predsjednika države i vladajućeg HDZ-a oko toga da ne treba dirati županije, ali mi smatramo da je to jedini put za iznaći nekakva financijska sredstva. No vladajući za sada ne spominju potrebu takvog rezanja, a nove mjere trebalo bi prihvatiti Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za zapošljavanje u četvrtak. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. Nove vladine mjere za očuvanje radnih mjesta naišle su na prilično pozitivne komentare i kod poslodavaca i kod sindikata. Ono možda oko čega se ne slažu jeste treba li onom poslodavcu koji prima, uzima te mjere od države omogućiti da smije otpuštati radnike. Katarina Brečić javila se uživo s Markova trga. Dobrodošli natrag, gledate Dnevnik N1. Veledrogerije su ustrane i dalje nema isporuke bolnicama koje imaju dugove, a vlada i danas ima isti odgovor, pričekajte rebalans proračuna. Neke pak posežu za neviđenim mjerama. Opća bolnica Varaždin naložila je racionalno korištenje lijekova jer bolnica raspolaže manjom zalihom i lijekova i potrošnog medicinskog materijala. Lijekova ponestaje, a u 33 hrvatske bolnice zbog dugova od jučer ne stižu novi. U Varaždinskoj zbog toga racionalizacija upotrebe lijekova. U problemima je i Dubrovačka bolnica, čiji ukupni dug iznosi gotovo 62 milijuna kuna, no zaliha imaju za još neko vrijeme. U ovom trenutku nesmetano radimo. Jasno da određene zalihe potrošnog materijala, lijekova imamo ili smo ih nedavno nabavili, tako da evo, znači, ne možemo govoriti o tjednima, ali za neko vrijeme za sada imamo dovoljno materijala i lijekova da ne ograničavamo pružanje usluga. Slična poruka stiže i iz klinike za infektivne bolesti Fran Mihaljević. Što se tiče klinike, klinika ne oskudijeva niti jednim lijekom koji je nama ovdje potreban. Iako je ministar Marić predstavnicima veledrogerija na sastanku ponudio minimalnu uplatu do rebalansa proračuna, a potom u rebalansu još jednu uplatu, oni su napustili sastanak. Veledrogerije ne isporučuju lijekove svim bolnicama čiji je dug stariji od godinu dana, a premijer Plenković tvrdi da će rebalans biti već početkom studenog na prvoj sljedećoj sjednici Sabora. A biti će rasprava odmah nakon toga i o rebalansu i o proračunu za 2021. Prema tome, ako je poruka veledrogerijama da idemo u rebalans i da planiramo proračun za iduće razdoblje, onda je ta poruka racionalna, razumna i jasna. Ukupan iznos duga bolnica i ljekarni prema veledrogerijama je gotovo 5 milijardi kuna. Da bi nastavile s isporukom traže uplatu od 2,7 milijarde kuna do kraja godine. Ministar zdravstva smatra da će se rješenje naći za manje od mjesec dana. Već danas je srijeda. Koliko bolnice mogu izdržati bez lijekova i koje bolnice su najbitnije? Mogu još dovoljno dugo. Dovoljno dugo. Meni je dovoljno dugo od mjesec dana. Da li mogu izdržati mjesec dana? Mislim da ćemo naći rješenje prije isteka tih mjesec dana. Ja sam neki dan na samom sastanku rekao iznos, ali da ćemo probati doći do nešto malo većega, barem da koliko toliko ove iduće dane zatvorimo, olakšamo tu situaciju. To je iznos negdje od oko 300 milijuna kuna do samog rebalansa, a u rebalansu naravno da računamo i na jedan veći izdašniji iznos. Pojavile su se informacije da zbog dugova bolnica i ljekarni veledrogerije povisuju cijene lijekova, no iz HUP-a objašnjavaju da one ne sudjeluju u formiranju cijena, već imaju vrijednost veleprodajne marže i ostalih zavisnih troškova koja može iznositi najviše do 8,5%, a prosjek im je lani bio čak ispod tog zakonskog. Jednom formirana cijena lijeka nije nepromjenjiva, već se svake godine provodi njeno usklađivanje s cijenama lijekova u referentnim zemljama. I još na kraju bolnice su obveznici javne nabave i određuju procijenjenu vrijednost predmeta nabave. Veledrogerije sudjeluju u postupcima javnog nadmetanja na kojima najniža cijena ima presudnu ulogu. Postojeće zalihe mogle bi, poručuju liječnici, potrajati do mjesec dana, no samo ako je epidemiološka situacija povoljna, a kretanja određenih vrsta pacijenata minimalna. U suprotnom, mogle bi se istrošiti već za 7 dana. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Ustavni sud ukinuo je epidemiološke izmjene Poslovnika Hrvatskog sabora, zaključivši da postoje tehničke mogućnosti kojima bi se moglo zaštititi zdravlje uz istodobno neograničavanje prava i dužnosti zastupnika na sudjelovanje u raspravama. Odluka je donesena nakon što je 35 oporbenih zastupnika u rujnu zatražilo ocjenu ustavnosti saborskog poslovnika, navodeći da im se epidemiološkim izmjenama ograničava pravo na raspravu. Zastupnici oporbe u zahtjevu Ustavnom sudu istaknuli su da se skraćivanjem rasprave vremena za stanke, ograničenjem broja nazočnih zastupnika na sjednici te ukidanjem prava na replike narušavaju prava zastupnika zajamčena Ustavom. Saborski odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav ranije se usprotivio oporbenom zahtjevu, ističući da ograničavanjem nazočnosti u sabornici i skraćivanjem vremena nije ograničeno pravo zastupnika na raspravu, argumentirajući da su izmjene donijete zbog rada u posebnim uvjetima epidemije te zaštite zdravlja. Iako je stava da su izmjene poslovnika imala legitiman cilj, Ustavni sud je zaključio da legitimitet sabora proizlazi iz poklonjenog povjerenja naroda te svoju funkciju ostvaruje ponajprije sudjelovanjem na sjednicama i na njima raspravljanjem i glasovanjem o dnevnom redu određenim pitanjima. Dakle, itekako je važno da se omogući ustavno pravo svakog saborskog zastupnika da obavlja svoj posao na onaj način na koji je to primjereno, a tehničke mogućnosti u saborskoj zgradi itekako postoje. Ako je moguće da saborski zastupnik iz redova HDZ-a pristupi glasanju putem i uz to još drži i kisik na licu, dakle iz bolnice kisik na licu, kako bi držao većinu svojim vladajućim kolegama, onda je moguće valjda i u nekoliko prostorija saborske zgrade organizirati da se svakodnevno odvija i rad saborskih zastupnika. Imate mogućnost koristiti isto tako i druge dvorane u Hrvatskom saboru ako želite da je to cijelo vrijeme aktivno, da su saborski zastupnici baš cijelo vrijeme u saboru. Isto tako možete koristiti i ove tehnološke alate, pa smo mi u malo boljem stoljeću, naprednijem stoljeću nego što su to bili oni koji su u prvom trenutku kreirali uopće parlamentarnu demokraciju i mogli zamisliti kako ćemo mi imati ispred sebe moguće alate. Zašto mi ne bismo, ako su već uspjeli napraviti da glasujemo, način elektronički kako glasujemo, zbog čega na takav način ne bismo mogli imati i sudjelovati u raspravama. Bliži se dan sjećanja na žrtvu Vukovara, koji se od ove godine prvi put obilježava kao državni blagdan i neradni dan. Završena je obnova legendarnog vodotornja koji bi trebao biti otvoren za 9 dana. Ali planove za dostojno obilježavanje mogla bi pomrsiti korona kriza, iako za sada nema najava o mogućem otkazivanju kolone sjećanja. I vukovarski vodotoranj bit će spreman za kolonu sjećanja. Usprkos epidemiji za Vukovarce nije opcija da je ne bude. Zamisli da se ne održi, treba se održati, ali ovo je strašno sad kako ova epidemija i to. Mislim da će se održati i da se treba održati. Samo prilagoditi je epidemiološkim uvjetima. Ovakvih prizora u krugu Vukovarske bolnice ove godine ne bi trebalo biti. U gradu razrađuju scenarije. Morate biti svjesni da se radi o jednoj ruti u dužini od 5,6 km, znači od memorijalne bolnice pa sve do memorijalnog groblja hrvatskih branitelja, tako da se na tom potezu može definitivno osigurati dovoljna distanca. Sudionicima bi se trebale dijeliti maske, nabavit će se dezinficijensi, a razmišlja se i o postavljanju termokamera na ulazu u bolnicu i groblje. Tu ćemo kroz sljedećih nekoliko dana raspraviti na koji način to sve zorganizirati, s onom da treba biti sveta misa, znači bogoslužje, tako da ćemo vidjeti u kojem modelu to sve odraditi. Zadnju bi ipak trebao reći državni stožer, ministar zdravstva detalje još ne otkriva. Ovogodišnje obilježavanje prvi je puta neradni dan nakon prošlogodišnjih izmjena zakona. U međuvremenu se promijenila i politika komemoriranja. Članovi vlade bili su na mjestima stradanja Srba, predstavnici SDSS-a na Oluji. Milorad Pupovac na dan sjećanja u Vukovar je već dolazio. Nema polaganja vijenca u Dunav, nego jednostavno priznat da je Srbija, odnosno srpski narod, počinio ratni zločin, odnosno zločin i agresiju na Republiku Hrvatsku. Vukovarski Srbi ipak kažu da još nije vrijeme da se u koloni nađu i oni. Kod nas se ipak okolnosti nikakve nisu promenile, niti u komunikaciji na ovom nivou, niti u odnosima, niti u odnosu na prava srpske nacionalne manjine i jedan širi društveni segment koji ovdje postoji. Kada je u pitanju državni nivo, vidimo da se to nije nešto značajno prelilo na generalne društvene odnose. U kolonu bi ovoga puta kao predsjednik trebao Zoran Milanović. Na poziciji premijera doživio je 2 kolone i to u godini kada je njegova vlada postavila dvojezične ploče na državne institucije. Jer ako se netko borio za građansku otvorenu Hrvatsku, pa i za, ne znam, koja prava u Vukovaru na uporabu nacionalnog pisma, to sam bio ja. A onda su mi čiriličari rekli da mi je otac sudjelovao u organizaciji ubojstva Bruna Bušića i to na sred HTV-a. HDZ u Vukovar dolazi nakon što je proljetos izgubio poziciju gradonačelnika. Ivan Penava, nezadovoljan strankom i vladom, napustio je HDZ i pridružio se Škorinom Domovinskom pokretu. Ana Mlinarić, N1, Vukovar. Obilježen je prvi nacionalni dan sigurnosti cestovnog prometa. Preventivnom akcijom policija upozorila građane na glavne opasnosti na prometnicama. Zbog brzine, alkohola, pojasa ili mobitela ove godine život je izgubilo gotovo 200 osoba. Gužve u prometu, manjak strpljenja i prebrza vožnja mogu završiti s kobnim posljedicama. Na glavnom zagrebačkom trgu brojni građani prisegnuli su na odgovornost. Za što ste prisegnuli? Da vozim ispravno, da ne mobiteliram, da ne ulazim na crveno, da poštujem pravilo pješaka. Savjestan sam vozač, nikad ne pijem dok vozim. Uvijek poštujem ograničenja. Nemam auto, nažalost, ali sam rekao da ću ja biti odgovoran biciklist kao i do sada i paziti u prometu na sve sudionike. A kako su vozači u prometu? Pa svakakvi. Prvi nacionalni dan sigurnosti u cestovnom prometu nema za cilj kažnjavanje, već osvijestiti sve sudionike u prometu. Htjeli smo da jedan dan, ali na nacionalnom nivou posvećen sigurnost cestovnog prometa, to smo i dobili i mi se upravo nadamo da će i ovakve aktivnosti pridonijeti onome što mi težimo, a to je da nam što manje ljudi strada na hrvatskim prometnicama. Prosječno godišnje u prometu strada 15.652 osobe. Od toga najviše njih s lakšim ozljedama, potom 18,4% zadobije teže ozljede, a život na cestama izgubi 351 osoba. U prvih 9 mjeseci ove godine smrtno je stradala 191 osoba, najviše u Zagrebačkoj županiji. Uz neprilagođenu brzinu, pojas, tu su i vječni poroci kao glavni uzročnici. Vrlo često ta brzina bude u kombinaciji s alkoholom. Prekršaj je jedan jako veliki distraktor, odnosno najveći ono nešto što ometa vozače, a to vam je korištenje, nepropisno korištenje mobitela za vrijeme vožnje. Istraživanja pokazuju da čak 73% roditelja u vožnji koristi mobitele, iako svjesni rizika. Moramo imati više odgovornosti, pogotovo kada smo sa djecom u prometu. U konačnici, upravo ta svijest o sigurnosti kreće kod kuće, od roditelja, jer oni su prvi ti koji svoju djecu vode kroz neka pravila i procedure u cestovnom prometu. Kazne se kreću od 10 do 20.000 kuna uz negativne kaznene bodove. Crne statistike na hrvatskim cestama treba pod hitno smanjiti. A ova invalidska kolica podsjećaju da je do jučer slobodno kretanje danas mnogima nemoguće. Najmanje što svatko može učiniti jest prisegnuti sam sebi i sačuvati druge. Anja Perković, N1 Zagreb. Na Vrhovnom sudu održana je javna sjednica o žalbi na posljednju oslobađajuću presudu bivšem vatrogasnom zapovjedniku Dražanu Slavici za kornatsku tragediju. Šibensko županijsko državno odvjetništvo u žalbi protiv presude Zadarskog županijskog suda kojom je Slavica oslobođen krivnje za stradavanje vatrogasaca na Kornatima 2007. predlaže da Vrhovni sud predmet vrati prvostupanskom sudu na ponovno raspravljanje i odluku. Slavica je jedini optužen za stradanje 13 vatrogasaca. U rujnu 2013. na Zadarskom županijskom sudu nepravomoćno oslobođen, ali je Vrhovni sud u travnju 2016. zbog formalnog propusta ukinuo presudu i vratio predmet na ponovno suđenje. U tom postupku ponovno je oslobođen u travnju 2018. Danas su obje strane iznijele argumente. Konačna odluka biće donesena za mjesec dana, ili ponovno suđenje ili potvrda oslobađajuće presude. Evo izjave Slavice. Kako se osjećate danas nakon 13 godina suđenja? Vidim da znate i proceduru gdje trebate sjesti. Kakav je to osjećaj? Navikao sam se. Kakav je osjećaj? Čujte, Sigurno da je teško, 13 godina je prošlo iza svega i normalno očekujem kraj ove agonije. Ja sam jednu presudu, kaznu već prošao. Evo, čekam kraj. Recite mi, nije ugodno slušati da vas se tereti za odgovornost 12 mladih života. Kako to podnosite sve ove godine? Prvenstveno to su jedan dio moji dobri prijatelji i kolege. Iznimno mi je normalno teško. Kako onda, tako i danas sve bi dao da se to nije desilo. Međutim, da nismo pokrenuli tada akciju koja je nažalost ovako završila, ja bi isto bio tu. Imate li poruku za obitelji preminulih? Osim što mi je iskreno žao, to je sve. U početku sam pružao ruku, nije prihvaćena. To je to. Hvala vam. Državna postrojba civilne zaštite bogatija je za milijune vrijednu opremu namijenjenu spašavanju života. U slučaju pada zrakoplova na hrvatskom teritoriju spremni su za teren s najmodernijom tehnologijom i pomoću nesrećenima. U Hrvatskoj se ovakvih vozila može nabrojiti na prste jedne ruke. Opremljeno je digitalnom tehnologijom, a od danas ima ga i civilna zaštita, pa u nesrećenim građanima može puno brže poslati pomoć. Ovdje imamo na vozilu također i kamera koja nas snima, tako da možemo vidjeti sve ono što se događa na tim našim lokacijama. Znači, na samom zapovjednom mjestu imamo pregled slike, a putem ovih monitora također možemo i primati sliku sa dronovima. U slučaju većih nesreća civilna zaštita je i tu spremna, kažu, jer sada imaju sustav koji čuje vapaje žrtvi zatrpanih u ruševinama. To je jedan bežični senzor pomoću koji se postavlja po ruševina, njima se detektiraju nekakvi zvukovi, a kad se otkrije zvukovi, onda s pomoć bušilica ili ovog tu dijela dolje uspostavljamo kontakt, vizualni kontakt sa žrtvom. Ovako izgleda nova oprema koja spasiocima pomože da unesrećene oslobode. Sa šajbom za rezanje lima, željeza, to. S njom smo radili, znači otvarali smo rep aviona gdje je bila pretpostavka da je unesrećena osoba i većinom u repu aviona se nalazi crna kutija. No, što kada ne pomaže rezanje, već se treba teški teret podići da bi se uspješno došlo do žrtve. Koristimo, znači, boce sa zrakom, jednostavno sa zrakom ili podižemo ili spuštamo neke teške predmete. Ova pokazna vježba civilne zaštite u koju se došao uvjeriti i ministar Davor Božinović bila je zamišljena kao pomoć u slučaju pada zrakoplova, no on je svjestan da skupa oprema pomaže i u drugim situacijama. Kao što je to potres, kao što su to klizišta, nažalost i jedno i drugo smo u recentnom razdoblju iskusili i pokazalo se koliko je bitno imati uvježbane ljude, ali sve više i opremu. A vrijedna oprema nije morala biti plaćena iz proračuna. Financiranje kroz eurokontrol iz rutnih naknada u vrijednosti od 11 milijuna kuna. Nakon potresa, pada helikoptera, klizišta, ljetnih požara i niza poplava postoji svijest o potrebi modernizacije opreme. A sljedeći su na redu vatrogasci. Mirela Bačić, N1 Zagreb. Nautički turizam u ovoj kriznoj godini obilježenoj pandemijom koronavirusa dokazao izrazitu otpornost i Hrvatska je velika prednost u odnosu na konkurenciju. Slažu se svi koji rade u turizmu. Zato su sve oči uprte u biogradski boat show na kojem je naš Hari Kočić. Hari, tko je sve došao na ovaj sajam? Prije svega bilo je tu dosta izlagača, odnosno puno više no što ih je itko očekivao. Razgovarali smo jutro s direktorom koji kaže da primjećuje kako otprilike ima možda 10-ak plovila manje no što je to bilo prošle godine, što je zaista zanemarivo i očito je kako korona kriza nije uopće udarila na ovaj sajam, jest na cijeli sektor nautičkog turizma, ali sami sajam to čini se uopće nije osjetio. Jednako tako tu su bili naravno i brojni poslovni ljudi koji su sklopili nove kontakte, kao i predstavnici Hrvatske turističke turističke zajednice, gospodarske komore, ali i samog ministarstva turizma, ali bilo je tu i dosta onih ljudi koji si zapravo i mogu priuštiti ove igračke koje možete do duše sada samo nazrijeti iza mojih leđa, a koje ćete uskoro sada vidjeti u našem prilogu. Dakle, mi smo proveli cijeli dan ovdje, doslovno se može kazati da smo otvorili i zatvorili sajam, pa pogledajte što smo zabilježili. Među više od 250 izlagača iz cijelog svijeta u Biogradu su i hrvatske tvrtke, a jedna od njih se predstavila inovativnim električnim plovilima proizvedenim u Kaštelima. Dosta zanimljivo tržište koje se trenutno dosta razvija i velika je potražnja za tim, međutim niti jedan brod nije prodan u Hrvatskoj. Jedna od najljepših jahti na sajmu iznenadilo je mnoge, proizvodi se daleko od mora, u Zagrebu. Trudimo se zapravo, hoćemo prilagoditi naša plovila da su svima dostupna i tako, evo ga. Pokušavamo da ih napravimo čim atraktivnijima. Iako su mnogi očekivali kako će ova industrija luksuza biti snažno pogođena korona krizom, pokazalo se upravo suprotno. Predviđanja sa principalom koja smo razgovarali je bio nekakav pad od 50% i to je bilo čak i optimistično u nekim trenucima 5. 6. mjeseca kad smo razgovarali o sljedećoj godini, ali ipak se to nije ispostavilo tako i sad je u principu problem sa isporukama brodova. Brodova nema, kolika je potražnja. Najveće i najskuplje plovilo sajma, dugo 20 metara, dolazi iz Nizozemske. I ako poželite s njim zaploviti u Suton, trebate izdvojiti 2 milijuna eura. Možete prepoloviti oceane, čak možete i prevrnuti brod i on će se sam ponovno uspraviti. Brod je pojačan kevlarom tako da je iznimno snažan, sve je uloženo u sigurnost. Organizator, zadovoljan odazivom, gotovo je svu pozornost ove godine posvetio sigurnosti. Jedan ekstra dan za izlaganje, da rasporedimo broj ljudi. Druga stvar što smo napravili, dodijelit ćemo svaki posjetitelj maske. Smanjili smo broj izlagači u halima, povećali smo razmak, čak smo uložili u skupe ventilacijski sustav. Brojne hrvatske čarter kompanije u Biograd su stigle pojačati flote, što su, epidemija je potvrdila, odlične vijesti za naš turizam. Turisti u nautici troše gotovo dvostruko više nego prosječan turist u Republici Hrvatskoj i isto tako potiču, generiraju razvoj drugih oblika, posebnih oblika turizma, posebice enogastronomiju. Iako su gotovo svi nezadovoljni zatvaranjem sezone polovinom kolovoza, iz ministarstva poručuju kako se ne smije zaboraviti da smo u svibnju prvi u Europi otvorili granice. Pokazalo se da možemo pružati uslugu u nevjerojatnim uvjetima, pokazalo se da je naš nautički sektor toliko otporan da upravo nudi nešto što garantira na određeni način zdravlje i sigurnost. To je naša velika komparativna prednost. Prednost koju sljedeće godine hrvatski turizam planira iskoristiti otvaranjem granica nautičarima čim to korona dopusti. Hari Kočić, N1, Biograd. Sajam će biti otvoren još naredna 4 dana. Predivno je vrijeme ovdje u Biogradu bilo cijeli dan. Očekuje se kako će tako biti barem još i sutra, tako da svi oni koji mogu navratiti neka navrate. Nema veze što većina nas Hrvata ne može baš sebi priuštiti ova plovila, može ovako kao što smo i mi danas, Sigore, što bi se reklo, pariti oči. Hvala ti, Hari Kočić, javio se uživo iz Biograda. Kako nas vrijeme očekuje sutra idućih dana, više u prognozi Ene Kožul. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Iako je bilo stabilno i povoljno u većini krajeva, na području sjeverozapadne Hrvatske danas je bilo vjetrovito. Jugozapadnjak je puhao umjereno jako s jakim udarima. Sjeverozapad Europe zahvatila je prostrana ciklona, no nad naše područje pristiže topao zrak s jugozapada. Tijekom noći će biti vedro u većini krajeva. Kratkotrajno može biti visokih oblaka. U jutarnjim satima rijetko u unutrašnjosti može biti magle uz riječne tokove. U nastavku će biti pretežno sunčano. Na sjevernom Jadranu i Gorskom kotaru će biti umjereno oblačno i može pasti malo kiše. Strujanje zraka bit će uglavnom jugozapadnog smjera, na sjevernom Jadranu i na kontinentu. U gorskim predjelima će biti jakih i olujnih udara. Drugdje će jugozapadnjak biti slab do umjeren. Temperature će tijekom noći i jutra biti oko 7 u gorju i na istoku. Toplije će biti u središnjoj Hrvatskoj i duž obale od 10 do 13. Maksimalne vrijednosti će biti od 18 do 22. Petak će biti pretežno sunčano na jugu i unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu malo oblačnije. Biće toplo diljem zemlje od 19 do 22. S vikendom stižu nestabilnije prilike. Kiša i pljuskovi će s naoblakom pristizati sa sjeverozapada. Tijekom dana će gotovo zahvatiti cijelu zemlju. Puhaće slabo do umjereno jugo duž Jadrana. U nedjelju će se nastaviti nestabilno, te će biti kiše i slabih pljuskova. Temperature će biti od 16 do 19. No prije promjene vremena i kiše valja iskoristiti ovo pretežno sunčano i iznadprosječno toplo vrijeme. Bilo je to sve u Dnevniku N1. Hvala vam što ste bili s nama. Sve informacije pronađite i na našem portalu n1info.com, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.